Mnogo je toga napisano o ljudskoj ljepoti i neću ništa novo reći, kažem li da ona često proizlazi ili se potvrđuje iz čovjekove duhovne strukture. No željela bih govoriti o onoj drugčijoj ljepoti, onoj koja o tome nužno ne ovisi, upravo stoga što je zbog svoje nedostupnosti naprosto neodgonetiva. Bezuvjetnost takve ljepote prkosi svemu onome što bi je zbog bilo čega moglo dovesti u sumnju. No to tjelesno u njoj ipak zadovoljava sve ili većinu naših kriterija za njeno prepoznavanje. Kao neoboriv, vječan ideal, ona je ostvariva jedino u samosvojnoj, superiornoj tajnovitosti. Svaka bi neprikrivena banalnost mogla samo uznemiriti njen sjaj. Zamislite prekrasnu ženu koja proždire svoju ljepotu nepodnošljivim karakterom ili glupošću. Je li njezina ljepota zbog toga manje lijepa? Da, ako je naš doživljaj toga jači od doživljaja onog fizičkog. Ili pak ne, jer ona je zakonitost unutar sebe same. Osamljena slučajnost koja zbog svoje animalne suverenosti ne treba i ne zahtjeva nikakve druge podrške. Takva ljepota kojoj nije potreban duh da bi je mogli nazvati šarmantnom ili što više da bi je mogli voljeti, izaziva strahopoštovanje i nju se najčešće niti ne želi do kraja razotkriti. Ljepota kojoj ne treba ništa više od onog što već ima, ipak je rijetkost. Sve one predivne žene i muškarci koje možemo vidjeti po glamuroznim časopisima dio su toga lažnog imidža neodoljivosti što se konzumira bez začina. Djevojke s naslovnih stranica nitko ne želi upoznati manje, kao u ostalom ni golišave krasotice, koje izrazom lica pozivaju na seks od onih koji su njima zadivljeni. To je privlačnost kojoj je svrha ostati dalek i upućena je onima koji u svakom pogledu zadovoljavaju takva očekivanja. Često se doduše događa da izuzetno lijepe žene nisu i seksualno privlačne, kao da im ta hladnoća besprijekornosti nepravedno oduzima onaj dio ljudskosti koji ipak značajno pripada duhu. Budući da je mogućnost raspoznavanja ljepote vjerojatno negdje zapisana u našim genima, nije ju potrebno posebno definirati. Svi smo na nju osjetljivi i svi je možemo lako prepoznati. Ovisna je o našem instinktivnom dešifriranju. Hrvatska je puna prelijepih ljudi i u tome u svijetu sasvim sigurno prednjačimo. Prije 10 godina u Splitu sam upoznala jednoga mladića čiju bi magičnu ljepost teško itko mogao nadmašiti. No začudo, boravak s njime to kratko vrijeme što smo proveli zajedno, za mene je bio gotovo mučenje. Nije naime nimalo lako podnijeti nešto tako vizualno nametljivo kao što je ljudska ljepota, takva vrst ljepote. Sjećam se nepogrešivo, osim što je imao savršene crte lica, bio i zadivljujuće tjelesne građe, kao da samo lice ne bi bilo dovoljno. Njegov lik nije imao puno dodira sa stvarnošću, bio je ulovljen u zamku vlastite neodoljivosti i činilo se da bi, poput Doriana Graya, samo svojom slikom mogao odražavati zbilju.
Dotada nisam vjerovala da muška ljepota može biti na taj način nesavladiva. Tako bezobrazno smjela, a opet nezaštićena i ranjiva. U cijeloj se njegovoj pojavi zrcalila neka ležerna samosvijest o moći te očaravajuće skladnosti. Nestrpljivo sam tražila makar i malu nesavršenost, kako bih mogla odahnuti u svojoj nekontrolirano navirućoj žudnji, da preskočim taj nevidljivi zid. Svejedno sam znala da je to sve što sam od njega željela. Mirnoću u kojoj mogu opipati svoj nagon za iskonskim, u koju želim zaroniti, samo kako bih svladala vlastitu, nerazumljivu i slatku bol. No na njemu je ipak postojala jedna uistinu mala nesavršenost koja se iskazivala u nedostatku jednog od bjelokosnih očnjaka. To je, međutim, njegovu ljepotu samo dodatno činilo još božanskijom, jer ju je na skoro suosjećajan način približavala običnim smrtnicima. Istina, da nije bilo tog privremenog razmaka kojemu se čovjek jednostavno morao radovati, naravno ne zlurado, možda bi sve izgledalo drukčije. Usprko svemu, naprosto nisam mogla osjetiti ništa više od opčinjenosti koja nije rađala nikakvom drugom potrebom. I to je saznanje za mene bilo porazno. Svako je daljnje ostajanje usred te samozadovoljno nerješive zagonetke istovremeno bilo i suočenje s prolaznošću. Osjetila sam otkucaje njezina vješto prikrita nadolaženja. Nikada prije ni kasnije nisam vidjela nekog tako čarobno lijepog kao što je bio on. U takvu se posebnost čovjek vrlo lako može zaljubiti, premda ne nužno i u osobu koja je nosi. Čak i ljepota djece, ukoliko izlazi iz okvira uobičajenosti, oduzima dah i mi joj se šuteći divimo. No ona je upravo kod djece i početak jedne lako moguće poremetivosti, jer se s vremenom može pretvoriti u običnost ili čak ružnoću, koja naravno ne ovisi o starosnoj dobi, mada u svakom svom obličju napredovanja dostiže svoj zenit. Ona kroz vlastito bujanje traži dosljednost samo do određene granice, jer ništa nije tako podložno neizvjesnosti kao stasanje mladoga čovjeka. Čini se kao da se priroda neprestano koleba između ljepote i neprivlačnosti. Međutim, samo je ljepota kao dio kratkovidne životne određenosti. Ono u čemu bi svatko i na bilo koji način želio sudjelovati.